gradonačelniče, gospoda poštovani predsjednice gradskog vijeća, gospođe i gospodo vijećnici gradski, predsjedniče Hrvatskog narodnog sabora, gospodo dužnosnici sa svih razina vlasti, dragi gosti, prijatelji, sve vas skupa pozdravljam u ime Vlade Županije Zapadne Hercegovačke i svoje osobno ime. Danas na svečanoj sjednici gradskog vijeća Širokog Brijega imali smo priliku vidjeti sve neka dostignuća koja smo zajednički postigli u proteklom periodu i možemo reći da je učinkovita suradnja između svih razina vlasti temelj na kojem gradimo rast i napredak cijelog našeg društva i koja nas obvezuje da nastavimo dalje u zajedno raditi kako bi naš Široki Brijeg i naša županija Zapadno-Hercegovačka bila još bolja, još kvalitetnija i boljim mjestom za život i rad naših ljudi. Široki Brijeg i županija Zapadno-Hercegovačka je prvenstveno zahvaljujući radu naših ljudi, našim gospodarstvenicima, gospodarsko središte i perjanica gospodarskog razvoja Bosne i Hercegovine i nadamo se da će tako i ostati i da ćemo se svojim radnim zalaganjem uspjeti zadržati na zahtjevnom globalnom tržištu, biti bolji, uspješniji nego što smo do sad bili. Održiv razvoj gospodarstva, ulaganje u obrazovanje, razvoj ruralnih područja i infrastrukture te briga o okolišu, to su naši zajednički ciljevi i temelji na kojim ćemo graditi našu budućnost. Naša vizija je usmjerena prema naprijed i prepoznajemo potrebe današnjeg vremena i pripremamo se za buduće izazove. Učinkovita i dobro organizirana javna uprava osnovni je preduvjet za ostvarenje svih ovih ciljeva koje smo rekli i također moderno i svrsishodno školstvo koje treba osigurati kompetentne i stručne kadrove, ljude koji će moći govoriti svim izazovima 21. stoljeća. U cilju ostvarenja ovih naših strateških ciljeva mi smo počeli kao Vlada Županije Zapadno-Hercegovačke određene korake poduzeli i pokrenuli određene mjere na provođenju digitalizacije i reforme školstva, počevši od kurikularne reforme također do uvođenja dualnog obrazovanja, odnosno elemenata dualnog obrazovanja u naše srednje strukovne škole. Kao što je gradonačelnik rekao, Vlada Županije Zapadno-Hercegovačke posebno se osvrće na socijalni status i socijalna pitanja za naše područje i tu smo posebno ponosni na mjere koje smo poduzeli u proteklom periodu i koje ćemo i u buduće provoditi. Posebno smo ponosni što je danas sve više obitelji sa troje i više djece, zahvaljujući onoj našoj mjeri o potpori djeci trećem i svakom sljedećem djetetu rođenim našim obiteljima. Stoga je Široki Brijeg, posebno i naša županija, pozitivan primjer u demografskoj obnovi našeg kraja, našeg naroda. Evo, mogu s ponosom reći da smo jedina administrativna sredina koja već 2 godine i više ima pozitivan prirodni priraštaj u cijelom našem okruženju, cijelom hrvatskom narodu, pa i šire. Ovom prilikom želim naglasiti potporu koju dajemo razvoju sporta i infrastrukture, znači na području cijele naše županije, kako bi su ostvarili zavidne sportske rezultate kako u prošlosti, tako i u našoj budućnosti i da naši sportaši dalje budu svijetli primjer našeg naroda, našeg kraja, našeg grada. I nadamo se da ćemo i buduće uspjeti zadovoljiti sve njihove potrebe koje nisu male, ali trudit ćemo se da to bude zajedno sa lokalnom samoupravom na što većoj razini. Ja kao predsjednik Vlade ističem i vjerujem u svijetlu budućnost našeg grada, Širokog Brijega, naše županije, pa i Bosne i Hercegovine, bez obzira na sve poteškoće koje nas čekaju, koje imamo, ali prošli smo mi puno stvari u životu koje su bile puno teže i
izazovnije, tako da uopće ne sumnjam ovo što rekao i gradonačelnik, da je budućnost našeg naroda ovdje svjetla, našeg Širokog Brijega i naše županije. I na kraju, još jedanput želim čestitati svima nama Dan grada Širokog Brijega, blagdan Velike Gospe, također i građanima, odnosno mještanima Posušja, koji također ovaj dan slavi kao zaštitnik svoga grada. Hvala vam još jedanput i ugodan dan.